Gradska knjižnica i čitaonica Pula osnovana je 1957. godine kao općinska knjižnica i čitaonica Pula i bila je smještena na Đardinima. Još prije osnutka knjižnice kao ustanove, Narodno sveučilište pokrenulo je rad kina i drugih obrazovnih i kulturnih djelatnosti u Puli i u okolnim mjestima. Tako da se uz kino predstave organizira i pokretna knjižnica koja je obilazila okolna mjesta. Početni fond od 3600 knjiga knjižnica je dobila od ondašnje naučne biblioteke Pula. Uz središnju knjižnicu, gradska knjižnica i čitaonica, odnosno onda je bila općinska knjižnica i čitaonica, širila se. Pa smo imali dječju knjižnicu od 70. godine, 1970. godine, namijenjene samo djeci. Pa je nakon toga slijedila knjižnica na Verudi, otvorenje, pa ponovo još jedna knjižnica u gradu Vodnjanu danas i nakon toga je isto tako otvorena knjižnica u Žminju. Uz sve to mi imamo i kao grad jedinstveni prostor za naše umirovljenike, odnosno sugrađane treće životne dobi i 2006. godine otvorili smo čitaonicu Kluba umirovljenika i evo tamo svakoga dana boravi jedan lijepi broj ljudi koji eto uz dnevne novine, uz svu tu tjednike koje žele pročitati, imaju brojne aktivnosti izbivanja i društvene igre koje ih na neki način tijekom cijeloga dana okupljaju. Glavna zgrada knjižnice po obnovi stare Austro-Ugarske vojarne s Đardina je preseljena na ovu lokaciju 2004. godine. Novi prostor omogućio je uvođenje novih sadržaja. Brojimo preko 180.000 knjižničnih svezaka. I naravno u svim ovim našim ograncima ima za 2000, odnosno za prošlu godinu, 2013. godinu, imamo 13.000 upisanih članova, što je svakako jedan iznimno lijep broj kojim s ponosom ističemo da je Pula grad knjige, grad čitanja, grad kulture. Na neki način se i mi pridružujemo tom velikom projektu Pula kao grad kulture i grad knjige. No Pula je i grad filma i grad djece, stoga su upravo ta dva elementa prije pola desetljeća spojena u radionicu nazvanu Pustolovni laboratorij profesora Baltazara, koja se za vrijeme filmskog festivala održava upravo u prostorima knjižnice. Prostor gradske knjižnice, odnosno središnje knjižnice ovdje u Kandlerovoj ulici, postaje prostor, pravi laboratorij kada se djeca okupljaju, druže se i ono što je najvažnije, imaju stručnjake iz područja filma, iz područja sedme umjetnosti na način da u stvari upoznaju taj film. Sinergija koju čine knjižnica i filmska radionica još su jednom dokazali da film i knjiga mogu zajedno živjeti, da si nisu konkurenti, već da se nadopunjuju. Pustolovni laboratorij profesora Baltazara program je kojem se mnogi mališani raduju cijele godine. Entuzijazma, znatiželja i energije na radionici unatoč toplim ljetnim danima ne manjka. Ništa drugačije nije bilo ni ove godine. Morali smo čak i malo pojačati tempo zato što su bili veoma aktivni i znatiželjni i sve nismo čak nam nisu dali ni na pauze da ih puštamo i nisu htjeli ranije ići doma nikako. Tako da iznenađujuće je koliko su dobro pripremljeni došli. Vibor Juhas i Manuel Šumberac, ovogodišnji voditelji radionice, punih 10 dana imali su pune ruke posla. Razrađivali smo nekakvu priču, smišljali scenarij za nekakav kratki džingl koji će predstavljati kao Pula Film Festival, u stvari dječje radionice na Pula Film Festivalu. Razvijali likove, znači cijeli proces od smišljenja, skiciranja, znači definiranja dijelova koji će se animirati do izrade istih tih likova na računalu u Photoshopu, pripreme za animaciju i onda samog animiranja tih likova. Radionica je, kažu mališani, a voditelji to potvrđuju, bila toliko zabavna i zanimljiva da pauze gotovo nisu bile potrebne. Evo zašto. Crtamo pomoću oblika. Recimo, neko nam govori kvadrat, krug ili tako, onda mi radimo od toga tijelo, glavu, oči i tako. Za naš film sam napravila jednog izmišljenog lika koji ima glavu ptice, tijelo ovčice i noge ptice i rep miša. Premijera filma zakazana je za petak 25. srpnja u 18 sati u Istarskom narodnom kazalištu. Thank you.
koordinovat ten kříž s tím cílem. Já se bojím. Neboj se. Baršunasti teroristi film je o manjim i neuspjelim terorističkim zavjerama. Pratimo tri protagonista. Prvi je htio dići u zrak ukrašenu pozornicu postavljenu za proslavu praznika rada u 70-ima. Drugi je planirao atentat na predsjednika i početak antikomunističke revolucije. Tribun u Dovodku? Ali njegovo pismo agenciji CIA bilo je toliko naivno da mu se nitko nije potrudio odgovoriti. Treći je digao u zrak komunističke plakate. Ovo je film o relevantnim pogledima na povijest i perspektivama iz kojih možemo promatrati ove pojedince i njihova djela. Radio Slobodna Europa, kdo je tvrdio da smjela ustane zbabili narod, že tu existuje skupina, ktora je okrutna, rozhodnuta postaviti se na otpor proti režimu. It's normal, 20s before revolution, people have other problems like revolution and thinking about these things. It's sad, but we want with this film little pripomenuć. Remind this period from our history. Beautiful. It's a wonderful country, wonderful city. Organization is great. Weather is perfect. Couldn't ask for anything more. I'm talking about marketing movies, how to help producers think about their films earlier, how to create the right marketing materials. That means things like posters, trailers, within that looking at taglines, titles, how to not just build those, but looking at digital as well, but the real nitty-gritty of it. It's a very easy thing to say, let's make a poster or let's make a trailer, but it's another thing in terms of actually doing it. The best example is someone says, oh, you think you can make a poster? Yes, okay, here's a blank sheet of paper. Start from here. So there's a technique to everything. And this is what I'm trying to impart to the producers. Croatian films are unique, but they're also no different than any other country. Every country is trying to do the same. They put a lot of money in over the last 20 years or so into national productions. I'm speaking around Europe, in particular with the whole creation of the media program. That's good and that's bad. It's good because there is financial means to make a sufficient number of films. You have to have a basic level of films to allow people to learn their craft, to experiment, to make mistakes and so on. But the downside is that there are a lot of movies that are out there in the marketplace. And the public have a lot of opportunity to see a lot of films. It's faster, first of all. Unfortunately, there used to be days when if your film was not so good and it was released in one territory, you might be able to sneak it into another territory. Now, unfortunately, you know, if not within a day, within hours, possibly even minutes, how well a film has been received or not. So the internet, let alone the distribution of films through the web, has changed. But the internet has meant that the information is out there much quicker. Right or wrong, that's the way it is. Success breeds success, and if a film gets a bad smell, it's very hard to shake it. The script, number one, has to work. It doesn't get fixed in production. It really has to resonate, it has to have emotion, it has to engage you, it has to make you literally, as the saying goes, turn the page. If you don't have a good script, chances are you're not going to have a good film. Otišao je na službeni put. Morao je hitno otići. Zagreb Kapućino priča je o dvije najbolje prijateljice, Petri i Kristini, djevojkama u ranim 40-ima. Petra se razvodi i Kika dolazi iz Kolna u Zagreb, pružiti joj utjehu i potporu. Kika, kozmopolitska party djevojka, uči Petru kako nastaviti živjeti bez muža i obitelji. Uz nekoliko šalica kave i jedan večerni izlazak upoznajemo njihove strahove, terete, njihovu samoću, ali i nesigurnost.
Trenutno imam jako veliku tremu, tresu mi se noge, ali je stvarno fenomenalan osjećaj gledati film u areni, to moram priznati. I kad se popneš na stage i vidiš ispred sebe te ljude koji plješću svima nama, je jako dobar osjećaj. Idem za onim što mene nekako vuče ili što me okupira. Tako da je nekako zapravo normalno da sam prvi debitantski film da mi je bio baš o tome, znači o tim ženskim nekakvim problemima, mada i dečki imaju sve te probleme, kada, kako, skrasice, ne skrasice i kako riješiti neke stvari privatne. Petra, moram ti neke reći. Kaj je bilo? Bilo je jako teško, jako mučno, jer sam morala mnoge lažne stvari u vezi sebe maknuti i staviti na stol. Morala sam se suočiti sa mnogim, mnogim strahovima, sa mnogim nagomilanim, lažnim maskama. I Vanja je kao redateljica skidala to kao da je ljuštila luk i sretna sam da sam prošla kroz to iskustvo jako. Jako me povukla ova uloga u smislu da sam otišla tamo gdje dugo nisam bila, sama sa sobom kao glumica, što će reći da sam se morala kroz te svoje vlastite laži odskijati jedan slalom. Bed mi je. Kaj si napravila?